Pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako zvinuti drugo u Minecraftu. Sada ja sam tamo neki noob i pun mi inventory. Idemo ako, čekajte malo sve dalje. Čast, prazan je, pun mi inventory. Evo jedan diamant ću odaskim. I sad kao ovdje nešto radim, i puknem TNT, jej. Sada možete staviti TNT koliko god želite. Pokazat ću vam kako da napravite to. Uzmite ovako TNT, ja sam uzeo sad malo više TNT-a. Imate dva bilo kakva bloka, stavite ovako. Uzmete redstone comparator, gurnete ga tu, chest, tako, i zakvirite sve ovako. Da vam se ništa ne vidi. Ako hoćete da mi se ne vidi baš ovo, gurnete još jedan chest gore. Može tako. I sad. I zakvirite. I uzmete ovako. Evo ga. Sad ide neki tamo tip, ubaci jedan dijamant unutra, sad počne što radi, la i on ode, nema ga više. Vidite kako to rupčagu napravi. Ovdje sam počeo prvi put, ali to sa jednim TNT-om, ovdje sa 2, ovdje sa 6. I to bi bilo to za ovaj tutorial. Vidimo se u nekom sljedećem. Ćao!